Na aerodromu u Borongaju posvema su završeni svi radovi na izgradnji i uređenju nove velike i moderne kolodvorske zgrade za civilni zračni promet. Pitanje njene izgradnje aktualno je već punih 5 godina, od kada je uveden putnički zračni promet, ali se rješenju nije moglo pristupiti prije odvajanja civilnog i vojnog prometa. Prošle godine započela je izgradnja hangara i nove zgrade na Borongaju. Danas je ona posve dovršena. Po svom vanjskom izgledu, ali i unutarnjem uređenju, ona je ljepša od svih aerodroma u okolnim zemljama. U njoj će se nalaziti restauracija, prostorije carinarnice, policijska ispostava, prostorije agencija raznih avijatičkih društava, prodavaonica karata, moderna skladišta za robu i pakete, veliki hol i druge prostorije bez kojih se danas moderno uređen zračni kolodvor ne može zamisliti. Sutra, 15. travnja 1933. započinje redovni putnički zračni promet na liniji Zagreb-Beograd, a početkom svibnja otvorit će se međunarodna zračna veza Beograd-Zagreb-Grac-Beč. Tijekom ove godine predviđa se otvorenje zračnog prometa na pruzi Zagreb-Sušak. Na aerodromu na Grobničkom polju kod Sušaka izgrađen je hangar u kojem bi u slučaju potrebe mogao prenoćiti putnički avion, pa je time udovoljeno zahtjevu čehoslovačke kompanije koja već dulje vrijeme želi uvesti liniju Prag-Zagreb-Sušak. Još ovog ljeta planira se uvesti dnevni promet između Zagreba i Ljubljane, u kojoj se upravo ovih dana završavaju radovi na uređenju aerodroma. Zagreb je tako izgradnjom zračnog kolodvora i uvođenjem novih veza postao jak avijatički centar. Bile su to vijesti objavljene u zagrebačkom tisku sredinom travnja 1933. godine. Na otvorenje međunarodnog prometa s Borongajske zračne luke trebalo je pričekati još punu godinu dana. Tijekom Drugog svjetskog rata koristila se isključivo za vojne potrebe, pa su je tijekom 1944. godine više puta bombardirali saveznici. Poslije rata za novu zračnu luku određen je prostor u Lučkom. Pleso je kao lokacija odabran još tijekom Drugog svjetskog rata, ali kao pomoćno uzletište. Najprije s travnatom pistom, a u ljeto 1943. godine ondje je njemačka vojska počela gradnju betonske uzletno-sletne staze.